Uh, vladari Senke ne bi uh, bili u Senci da su da se ne na se <laughs> naravno. da, pa nije to, uh, tu ne mora da se zove sakrivanje. Oni jednostavno su toliko moćni i nepotrebno. Naprimjer, oni preko bankara uh, haraju. A mi smo toliko nemoćni kad kažem, mi mislim čak i na našeg predsjednika. Dakle, oni kaže, banke su to odlučile, kako banka odlučila ako si ti državnik onda iznad banke u svojoj državi, ali ne oni. Oni jednostavno prihvataju taj svet u kome živimo ili taj sistem, to je taj svetski sistem koji Uh, može da, da nam radiš će mislim na običnog čovjeka. Nama običnim ljudima mogu da radi šta će. A banke radi su samo instrument. Kao što su instrument za stvaranje onog svjetskog poretka i NATO i OEPS, i ta Europska komisija, kada je Drago škala pisao u svojim knjigama o, o američkom zlu, recimo kad je pisao, onda je on govorio i o, o, o masoneriji u, u Savetu Europe. I onda mi uopće Nismo svesni da su se skupili, šta ja znam, 30 nekih ove, masona 33. stepena i da, da one odlučuju tome šta će se dogoditi u Strasburu i kako će odlučivati evropski parlament. Dakle, definitivno, postoje neki a, ljudi koji su iznad tog sistema koje mi vidimo.